Godina je gospodnja 2020. Split, najveći grad na srednjoj obali Jadrana, drugo po veličini i značaju središte u Republici Hrvatskoj. Zajedno sa pripadajućom srednjo-dalmatinskom urbanom aglomeracijom i u ovo godišnje doba odsvale jeseni živi u svom idiličnom mediteranskom ritmu. Još jedno vrelo ljeto je za nama, a u zraku se u cijeloj okolici čute miomirisi, vonj, mošta i mladog vina. Aroma ulja od prvih obranih plodova izobilja rasprostranjenih maslinika. Unatoč mijenama novih vremena, nasljeđe se još uvijek čuva tradicija održava. U minulim, ne tako davnim vremenima, ovdašnji puk je isključivo živio od takvih i sličnih težačkih djelatnosti. Žuljevite ruke prehranjivale su i podizale svoje obitelji. Kroz usud truda, muke i znoja, s puno vjere u sebe, svoje bližnje i svevišnje koji im je sve to podario i blagoslovio. Uzvraćalo se ponižnošću i molitvom, štovanjem blagdana i obljetnica. Ljudi su se uzajamno ispomagali, udruživali se u zajednice. U teškim okolnostima bio je to jedini način kakvog takvog napretka, ponekad i samog opstanka. Putnik, namjernik bi danas mogao ocijeniti kako se ovdje od davnina živi po ustaljenom obrascu. Ponovo će to isto možda i napućeni domicil promatrač, bliža i daljna povijest svjedoče, međutim, kako je sve ipak puno složenije od stereotipa površnog pogleda. Pred neizvješnjošću nadolazećih vremena, ta učiteljica života nas opominje kako baš danas u sebi nosim odgovornost. Odgovornost prema precima, ali još više prema novim naraštajima. Upućuje nas da se preispitamo, da se obnovimo i dodatno učvrstimo u vjeri, u svojim korijenima i zajedništvu, da osvijestimo sve rizike i podsjetimo se, jer lako je moguće da to opet bude uvjet razvoja pa i samog opstanka. Osim prirodnih ljepota, ovi naši krajevi od pamtivijeka su znani i po nevjerojatnim povijesnim turbulencijama, po golemim proturječnostima pojedinih minulih razdoblja, i danas se vizualno možemo uvjeriti u tragove tih povijesnih mijenja. Na spomenutom i širem području Dalmacije ima ih u izobilju, cijeli mozaik koji se prožima i tvori nevjerojatan opseg zapisane memorije, povijest na povijest počiva poput kamena na kamenu, moglo bi se reći, bez konca i kraja. Uistinu, teško je naći sličan primjer na taložene prošlosti na relativno tako malom zemljopisnom prostoru. Plodna Solinska prodolina, koju presjeca svega nekoliko kilometara dugačak tok rijeke Jadro, mnogostruko je važna i za našu nacionalnu povijest. Po doseljenju Hrvata u ove krajeve, na tom su se prostoru krunili prvi hrvatski kraljevi. U vodi Jadra, hrvatskog Jordana, Hrvati su od 7. do 9. stoljeća primali blagoslov krštenja i uzimali rimokatoličku vjeroispovijest, kojoj su uprkos teškoćama ostali odani stoljećima do današnjih dana. Područje na kojem je danas smješten grad Solin, stoga se slobodno može nazvati ishodištem hrvatske državnosti i vjere, a kako sve ima svoju svrhu i razloge, jednako tako i rijeku Jadro možemo nazvati izvorom života. Da ona nije proistekla iz Mosorske vrleti, teško bi bilo moguće postojanje nekadašnje Salone, ali ni današnjeg Splita, Solina i susjednih naselja.
U graničnim područjima izvora rijeke Jadro i Solinske prodoline na južnim padinama Mosora smješteno je naselje Kućine. U idiličnom prirodnom okruženju odatle puca prekrasan pogled na Split, priobalna naselja i sjeverodalmatinski otočni arhipelag. Iako prema aktualnom sastavu lokalne samouprave pripadaju gradu Solinu, tradicijom, običajnim specifičnostima i načinom življenja, ona i danas punim plućima u miru žive svoje nasljeđene vrijednosti, koje se i dosta žara prenose s koljena na koljeno. Blagotvorni dašak mediteranske klime i današnjim stanovnicima pogoduje u trudu održavanja maslinarstva, vinogradarstva, povrtlarstva i uzgoja sličnih poljoprivrednih kultura. U povijesnom smislu specifičnosti Kućina osobito se vezuje za lokalitet Libovac i Kuk, te prošlost iznimno snažno ukorijenjene vjere. U predjelu Libovac, prema narodnom predanju ali prema prevladavajućoj stručnoj procjeni povjesničara, rođen je spomenuti rimski imperator Dioklecijan. Povijesni lokalitet Kuk, po kojem se današnje Kućine dobile ime, smješten je na velikoj stijeni iznad samog naselja. U srednjem vijeku, u doba osmanijskih osvajanja, tu je bila izgrađena tvrđava, odnosno utvrda Kuk, s vojno-obrambenom svrhom i ciljem nadzora područja prema Klisu. U tom smislu, ona je ujedno bila i dijelom strateškog obrambenog sustava šireg područja. U materijalnim tragovima rimokatoličku vjeru Kućinama danas možemo posvjedočiti kroz postojanje župne crkve Bezrečnog začeća, koja je 22. listopada 2020. godine obilježava 149. obljetnicu svoje izgradnje, te crkvicu Svetoga Luke i Svetoga Petra, a na neki način i mjesnog groblja. Kraljice sve.
Osim njih, jako je važna i duhovna dimenzija vjere koju danas predvodi mjesni župnik don Mirko Bitunjac. Snagu vjere mjesnog puka simbolizira i 86-godišnja zvonarica Emica Roguljić i župni crkveni zbor kojeg predvodi maestro Ivan Bošnjak. Rijetka zanimljivost u tom smislu vjerojatno je presudna, vezana je uz podatak iz usmenog predaje po kojoj ove godine kućine obilježavaju i 553. obljetnicu utemeljenja bratovštine Svetog Luke i vidi nam njen ponovni osnivač 2009. godine 75. godišnji Dinko Roguljić Marušin. Činjenica dakle govore same za sebe. Obzirom da je crkvica Svetoga Luke, čije postojanje datira još iz 1255. godine, bila jedina, ali neuvjetna crkva za mještane kućina. Bratovština Svetoga Luke inicirala je i sagradila župnu crkvu bezgrešnog začeća, a nakon više stoljeća teškog nastojanja u prikupljanju sredstava u općem materijalnom siromaštvu toga doba. 17 godina poslije sagrađen je zvonik, na čijim zvonima su ispisane molitveni vapaji. Od kuge, gladi i rata, od munje, grada i groma, od šržbe tvoje oslobodi nas, Gospodine. Bratovština Svetoga Luke utemeljena je davne 1467. godine, a župna crkva bezgrešnog začeća izgrađena je 22. listopada 1871. na čast Isu Krsta, spasitelja svita, a na diku i ponos mještana kućina. Sve navedeno u ovoj priči, pa i puno šire od nje, jesmo mi u našim stoljetnim grijesima i molitvama, u našim radostima i tugama, u ustrajnosti i lutanjima, u sržbi i praštanjima, u patnjama i blagostanjima, u muci i nadanjima, u boli i u krijepostima, u trpljenju i uživanjima, u dobru i u zlu, u uzdizanju i u posrtajima, u milim kućnjama i u vizijama, u kajanjima i u obraćenjima, mi koji svemu unatoč s puno dostojanstva i vjere, ipak još i danas uspijemo na leđima izdržavati bremen vlastitog križa. Mi koji smo naučili kako je nadasve važno biti i ostati čovjek, jer to je zalog života i jedini put do blagoslova i vječnosti.